When my days end, I might just fall in love. I know the DJ and I love this song. Me and you every night feel so young. Every single moment has led up to this one. Whoa, did the stars align? Whoa, maybe it's a sign. We should do tonight again. Evo nas na Bjelašnici. Danas idemo na Lukomir. Da nam je top. Pazite vi oblaka. Lagano se ovdje skupljamo i onda idemo dalje. Ali pejzaž koji ovdje već imamo, pazite sad. Teško da može bolje od ovoga. Evo ga, potok. Oh yeah, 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 oh yeah. Hey there, what you drinking? 2 shots, let's pour it out. I know what you're thinking, but tomorrow won't come for us. This life that we're living, ain't never gonna give it up. Double shot for the gifted, and one more for us. There you go, drink it up. All this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. We stay all day, all night, living in paradise. Remember, you don't get it twice. The time of your life. This is the time of your life. Remember, you don't get it twice. The time of your... Evo nas, ura samo što je krenula, već imamo jedan lijep pogled, jedan lijep pejzaž na ovaj pokret, na Rakiju, odnosno nijem da Rakijicu, Studeni potok, koji je zaista prelijep, kao što ste mogli vidjeti u kadrovima iz drona. Da, nam je baš lijep, ovdje čak ova uvala nema ni vjetra, tako da nam je baš uživanje. your life. Znao sam iz drugih videa da je ovaj dio ovako ovdje lijep,
Ali, brate, u stvarnosti, u ovakvom vremenu sa ovim oblacima, znači, prelijepo. Mislim, godišnje doba da smo tempirali, ono, ne znam, da smo ranije možda ne bilo to ili nešto kasnije, tako da smatram da je sad baš idealno. Cvijeće ima, nije velika trava, nije vruće taman. Tako da na ovi povremeni oblaci sakriju sunce. Znači, zaista prelijepo. Tura za svakoga. Koliko je ova rijeka čista? Pazite. Spora, tiha. Zaista nešto što se može vidjeti samo uživo i dočarati, ne može drugačije nikako. Put je za ovdje dobar i to je poprilično dobar, pogotovo ovaj dio ispod Umoljana je nov asfalt, dosta uzak, ali jako dobar uzak asfalt. Mislim da čak nije davno ni rađen, ne vjerujem da ima više, možda mjesec, dva, jer je baš zategnut, linije su nanovo ocrtane. Malo je problem ako se morate mimo ići s autom, ne sa nekim, ali u suštini stvarno dobar put. I čak doći samo do Umoljana, ovdje smo auto ostavili, izaći ovdje iza na Vidikovac, na ovu rijeku, zaista je dovoljno za neki koji ne vole hodati, a tu nema se puno hodati, neki 200-300 metara. Tako da, a i vamo dole saći, ko može baš top. U svakom slučaju to nije naša glavna destinacija, mi idemo na Lukomir, najviše naseljeno selo u Bosni i Hercegovini gdje je snima čuveni film Nebo iznad krajolika. Ali sad ima mi to je smisla naziv Nebo iznad krajolika, bukvalno ovdje kada pogledate tu Nebo iznad krajolika, zaista nešto što je nestvarno. I mislim da se nije drugačije mogao zvati taj video. Imamo neki 2 sata do gore. Gore pravimo neku veću pauzu od sat i pol i onda se istim putem vraćamo nazad. A poslije toga imamo još jednu stvar, a to je da idemo na ranč ili restoran na otvorenom zvani Zemlja Mukijeva, gdje sam dogovorili da mu to malo nešto snimimo. Tako da Raja koja ide sa mnom s autom, idemo tamo malo na večeru, posjediti na sjelo i malo ćemo snimiti kako to zapravo izgleda i kako je taj čovjek maštovit, unikatan i nešto što zaista će u budućnosti zaživjeti ozbiljno. Ovdje smo kraj potaka ovoga, čuje se na videu, ovdje je već malo oštri, brži, ali je prelijepo. Kaže Lukomir za 2,5 sata. Meni se čini da ćemo brži stići. Više nam je dobra ekipa, idu dosta brzo. Evo ja sam ostao dosta iza njih, ali sad ću ovdje stići na ovoj kraćoj pauzi, imamo i tu kaže neki lijep pogled, pa ćemo vidjeti. Vidimo tu to pogled na ovaj kanjon, mislim da je rijeka Rakitnica, koja dobro služi sjećanje. Ja motam Say it louder, say it louder. Feel the moment, feel the power. Bring the animal back to life. Bring the energy one more time. If you feel like letting go, you can take control. You can turn this all to something beautiful where you feel life
gets you down, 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 gets you down, down, down. Say it louder, say it louder. Oh, feel the moment, feel the power. Oh, bring me out of my bed. Sada idemo ovdje kroz ovu jednu jako lijepu hladovinu, odnosno šumu. Baš je prijatno ovdje. Sad kad malo sunce grije. Bring the energy one more time. Say it louder, say it louder. Oh, you're the question, you're the answer. Oh, bring the animal back to life. Oh, bring the energy one more time. Oh, if you feel like letting go, you can take control. You can turn this all to something beautiful where you feel life gets you down, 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 gets you down, down, down. Say it louder, say it louder. Oh, feel the moment, feel the power. Oh, bring me out of my bed. Idemo se popije gore. Evo nas, stigli smo do Lukomira nakon 3 sata sa pauzama, što nije loše. Doduše prvo smo malo veće pauze, ali dobro, sad idemo na Vidikovac uslikati i onda pravimo veću pauzu.
Trenutno je 2:20. Koliko nam treba do tamo? 2,5 sata. 2,5 sata. Znači, do 3, oko 5 trebali biti tamo. Znači oko 5 smo tamo. Nije loše. Prelijepo nam je ovdje bilo na ovome Vidikovcu. Zaista uživanje. Evo ga ovdje kod Teferče. Koliko ima ljudi u selu. Idemo ovdje dotočić vode. Bijela voda. Hladna, top. Ali ovdje znači odmor. Prođi ti, ne vidiš se. Ovdje ima ovaj potok, koji ne znam kako se zove. Mislim da nije ovakav stalno, možda samo u periodu godine. Inače možda presuši, tako on badjeli, ali sad je baš nabujao. Lijepo ga i čuti i vidjeti. Kakav pejzaž, kakav samo u Bosni može vidjeti. Ovamo žubor potoka onoga, a ovdje planine koje su još malo pod snijegom. I kanjon rijeke Rakitnice. Idemo ovim lijepim dijelom šume, kojeg se čak ne sjećam kad smo išli tuda. Zaista sad izgleda prelijepo. Možda je zbog svjetla, kad je bilo sunce nije izgledalo ovako, tako da sad je baš interesantno malo zašetati. Zanimljivo mi je ovo ovdje drvo, bijelo, ima neki bijeli list. Vidite, šta
šta je tu? Pošto nisam siguran koja je vrsta drveta, nisam ovo nigdje drugo viđao. Djelujem kao lijeska neka. Sad može biti da je tu neka vrsta lijeske, a može biti da sam kriv. U svakom slučaju, ako neko zna, neka napiše dole ispod. Dobro, sve smo stigli do Ikoca. Sada nam ovdje pride Studeni potok. Tu ćemo još jednu malo veću pauzu napraviti. I to je to. Onda idemo do auta, nije više pauza. Nadam se. Već nam je poprilično kasno. Tako da... Dobro, u svakom slučaju. Spala nam je tura top. Evo nas do Umoljana, stigli smo. Nas trojica smo se izdvojili, ovdje se vratili ko smo sašli dole do Studenog potoka, ostali idu ovdje. Prijavljuje kod automobila. A ovi ostali idu okolo. Mada evo sad ispade da će on prije nas doći, ne znam kako, ali eto. U svakom slučaju, tu završavamo, evo kako imamo lijep pogled. Na observatoriji, na Telašnici. Sad se pakujemo u auto i idemo na zemlju Mukijev, kako sam već rekao. Malo kasnimo, sad sam gledao na mapi, treba nam neki sat i pol odavde do njega. A mi smo trebali tamo biti u 6:30. Tako da mislim da ćemo malo kasniti. Ali eto, mislim da to neće biti problem. Evo nas kod Mukija, sad idemo se smjestiti. We spent years in training, fighting battles uphill. Cici baci! Ovo da vidimo ove kućice. Ali top.
when care is heavy and getting heavier still. If you need or want me, I'm never too hard to find. You know the Ovo ovdje su lepinke, Ja? preko kojih je sloj mesa, na koje se namaže kajmak, pa preko luk. Ja. Soli po želji koju ću sad donijeti, skonto sam sad da nema soli. Presavijemo I i jedemo. jedemo. Aj, top. Po želji možemo i rezati, ima noževa, ako Ma. treba donijet ću. Ajde. Evo, ide i to. places that Kako nam je bilo kod Mukija zapravo govori činjenica ta da tek evo sad snimam odjavu jer smo se baš dobro zajebavili, dobro najeli, ispričali, uživali, baš je bilo top, onako malo kroz video sam uspio nešto i pokazati, ali zaista je lijepo, lijep ambijent, lijepa raja, tako da smo fino uživali. Sad je evo već dosta kasno. Tako da to je to što se tiče ovoga vloga, pa se vidimo u nekom od narednih.